Ćam pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u otvoreni studio Mreže TV. Tema naše današnje emisije i dalje su lokalni izbori u Splitu, pa u studiju pozdravljam kandidata Mosta za gradonačenika Splita, gospodina Roberta Pauletića. Srdačan pozdrav i hvala vam lijepo što ste se odazvali našem pozdravu. Pozdrav vama, hvala što ste me pozvali, srdačno pozdrav pozdravio i sve gledatelje, naročito moje spličanke i spličane. Evo za početak, možda netko od tih spličana i spličana ne znaju tko je Robert Pauletić, pa nam se predstavite. Pa za priču o kandidaturi za gradonačelnika mislim da je najbitnije istaknuti da sam 30 godina u realnom sektoru, direktor u raznim poduzećima od svoje 28. godine. Dakle, imam iskustvo vođenja sustava poslovnih što ostali kandidati nemaju. E, Izuzevši gospodina Keruma koji je u zadnje vrijeme, kako čujemo, nekim problemima. Moje firme su uvijek bile uspješne, nikad u blokadi, Uvijek sam ih vodio odgovorno i moji radnici su uvijek bili zadovoljni i uz mene godinama i desetljećima. Split kao grad, kao i svaki grad, nije ništa drugo nego jedno divovsko poduzeće koje treba voditi odgovorno, vodeći računa o stanovnicima, o njihovim potrebama i pošteno. Poštenje, to je još jedna stvar koju bih rado istakao. Dakle, nikad nisam gledao vlastiti interes ni u čemu čim sam se bavio, a smatram da moji protukandidati da su političari koji su već se pokazali šta znaju i šta mogu, uvijek obećavaju, uvijek pričaju nešto, a na kraju ništa ne naprave i gledaju više-manje svoj vlastiti interes i trguju. Ovo što ja želim napraviti sa Splitom je ozdraviti ga, izliječit ga, dignut ga na noge i promovirati jednu novu političku ideju, a to je poštenje, vizija, ljubav za grad, da grad naš ide bolje, da svi idemo bolje na bolje, a ne samo oni koji su privilegirani. Mjesto gradonačelnika Splita jako je odgovorna funkcija, to je drugi da grad po veličini u državi. Mislite li da vas vaša biografija dosadašnja kvalificira za to mjesto. Pa eto uz ovaj poslovni dio biografije uz poslovno iskustvo, direktorsko koje sam istakao. Ljudi znaju da sam i svjetski putnik je, da sam preputovao stotinjak zemalja na svih sedam kontinenta, vide se ni gradova i gradova i mislim da tu mogu primijeniti u svome najdražemu gradu kojemu se uvijek vraćan, da mogu primijeniti ono što sam naučio na tim meridijanima i paralelama. I ono što je posebno bitno, dakle, u mojoj viziji nisu samo lica grada, zapadna obala, istočna obala, riva, marmontova, nego i kvartovi koji su do sada bili malo izvan pogleda. Ljudi im često, političari im često obećavaju svašta, ali se tome ne posvete, a moja je baš iskrena odluka da obratim pažu na istočne dijelove grada, na Neslanovac, Brda, i tako dalje znači sve te e, dijelove koji su, e, koji su zapostavljeni da poboljšam prometnu infrastrukturu na tim područjima i da ljudima tamo omogućim bolji život Različimo ćemo se na te projekte ali prije svega zašto ste se odlučili kandidirati nije to lako znamo e, naš je grad težak e, puno očekuje od onih koji ga predstavljaju zašto ste se iz odlučili ljubavi odlučili? prema gradu isključivo iz toga ja nemam ni tu ni financijskih nekakvih e, pretenzija nemam ni želje da se nešto proslavim dokazao sam se u svemu čemu sam se do sad Odbavio. I zaista moja ljubav prema gradu Splitu koja je poznata, nije to od jučer, nego cijela moja biografija govori o tome koliko volim Split. I, i novinske kolumne su mi se zvale Split i Svit i radio sam besplatno jednu TV serijal TV reportaža iz Splita sveta, mista Splita, znači volonterski, samo da prikažem ta mista koja volim, šta voli ni cijeli svoj grad. Ali reći će to i ostali kandidati. Dobro, oni mogu reći, ali mogu li pokazati šta iz biografije, šta, šta, se, ovaj, šta to dokazuje. Meni cijela biografija dokazuje ljubav prema Splitu, borba za interese Splita i stvarno, i Spličana naravno, i to svih, ne samo ovih fetivih, nego i onih iz istočnih dijelova grada. To su isto naši Spličani, potpuno zaslužuju potpuno isti tretman i čak povećanu pažnju nego ostali zato što su u prošlosti možda bili zapostavljeni. E, gdje biste sebe smjestili u političnom spektru? Pa to sam izjavljivao zadnjih dana. Dakle, ima onih koji bi me rado stavili na desnicu, što je jednostavno nije točno. Ja sam čisti centar po svim uvjerenjima. I na kraju platforma Mosta je bliska centru, možda Pink cudesno, ali e, to se negdje izjavlja, znači rješava se jedan test koji, je, koji te dosta precizno na temelju 20 pitanja definira tvoju političku pripadnost na političkom spektru i točno mi je u sredinu ono, točkica bila upravo u centru, možda pingicu milimetar u desno. Je povlačilo se to pitanje? Je, je, ja sam definitivno uh, pripadnik političkog centra i zato računam glaso, na glasove i desnice i ljevice, a naročito uh, ljudi kojima nije ni bitno kako je neko politički orijentiran, nego im je bitna i presudna ona stvar koju sam sad malo prije spomenuo, a to je ljubav prema Splitu, poštenje i želje da se napravi bolje za sve građane. Koliko vam je to prednost što niste političar po vokaciji nego novi ulazite u pa, ovaj definitivno prednost, mislim da ima, ima i nekih nedostataka zato što ne zna neke cake možda kojima ove političarske lisice kako vladaju, ali s druge strane mislim da ljudi znaju razmišljati svojom glavom, znaju šta su obećavali ovi koji su moji protukandidati i šta su napravili i u principu svi oni su bili ili na vlasti ili u oporbi, a baš niko nije e, ispunjan ni dijelić onoga što je o, obećava, nego su uglavnom sudjelovali u političkim trgovinama i gledali vlastiti interes. Ja takav neću biti, ja to obećavam i oni koji me znaju i koji znaju podatke iz moje biografije e, svjesni su šta god mislili o mom političkom angažmanu, da ja nikad nisam bio pohlepan, nikad nisam bio lakom da ću uzeti tuđe novce, suprotno, ja sam davao svoje novce i davati ću ih opet i e, učinit ću sve da cijeli grad prosperira, a ne ja osobno. Na putu prema tom prosperitetu, što bi bio vaš prvi potez kada biste sjeli u fotelju u Banovi? A, definitivno Karepovac. Dakle, to je e, neuralgična točka grada. Kad, kad je jugo tamo, ne možeš proći, ovdje oko city centra i i ovim kvartovima okolo, mejaši, dragovode i to. Ljudi se tu guše od smrada i drugo opasno je, može zaraza doći, je. to je ovaj stvar koja se mora pod hitno riješiti. Što se tiče lećevice koja je u planu, ali neće sigurno biti još bar četiri godine, a možda i duže u funkciji. Sam na to koliko je dugo u planu. Ma da, još se tu lome koplja i svašta. Dakle, to pitanje kad će biti. Mi moramo sigurno napraviti nešto da se premosti taj problem. A u tome sam upravo ja najbolji čovjek za to, bez lažne skromnosti, dakle, zato, ne zato zbog nekih mojih kvaliteta i poznavanja te problematike, iako sam se potrudio i dosta i doznao o tome, nego zato što je resorno ministarstvo Mostovo. Ja sam u svakodnevnom kontaktu i sa ministrom Dobrovićem i sa državnim tajnikom Čikotićem i oni su e, svjesni tog problema, da će sve od sebe da to riješe. E, ono š, čime se može premostiti najgora a to je da Karepovac zaguši split e, i da se zaguši, jel? Do, to je sortirnica e, koja ne mora biti nužna na samom Karepovcu, ali će riješiti prvi problem. I drugo, e, kompostana, ali zatvorena. Znači, kad kažeš kompostana, onda ovi ljudi ode skoče jer otvorena kompostana, zna se šta je to, to je doli ba, svega ima, minister. ide metan i sve ostalo. Ima njemačka tehnologija zatvorenih kompostana gdje se to stlači, plin ostaje unutra i kasnije se spaljuje, nema smrada, nema ničega i tako se zapravo i riješi gro problema. Vani te kompostane budu u centru grada, nije to uopće problem, vidjeli smo, tehnologija je izvediva. E, međutim, po vama, što bi nakon Karepovca trebao biti Karepovac? Dakle, sada je trenutna ideja da se to sve e, skupa zatrpa, naravno betonom, na neki način se naprave odvodne vode i da tu bude jedno izletište. Je to, je, to, su sve dobre ideje, kažem. Tu je, nažalost, ni Mostovci mi ne možemo samostalno djelovati na takvim nacionalnim razinama u vladi, jer tu su razni, razna mišljenja, stavovi, interesi i tako dalje. Ali ono što je bitno, znači da u okviru grada riješimo taj gorući problem da se da ne dođe do, do zaraze i bolesti. A šta će se dalje događati, ima puno kombinacija ne bi za sad o tome, to ćemo u programu opširnije naglasiti. To su slatke brige što Tako je, tako je. Glavno da mi riješimo problem Karepovca i obećavam ljudima iz tih kvartova da ćemo riješiti to i da neće više biti tog smrada i da će živjeti normalno kao i svi drugi stanovnici Splita. Osim odlaganja otpada, koji je po vama problem grada? Pa ima puno problema, ono mogu navesti neke telegrafski. Znači, evo sad nam je aktuelna ova priča o Marijanu. E, tu Ponovno. dolazi kao što vidim do nekih neslaganja između pas, partnera Mosta u, na nacionalnoj razini. HDZ ima neke svoje ideje i ministarstvo e, njihovo graditeljstva. E ja zastupam stav osobno i to sam rekao na predstavljanju da je nulta tolerancija za gradnju na Marjanu, da treba iz, ogradu staviti gdje god se može. Ne može se baš svuda, ali onda di se ne može da se vidljivo označi ta granica. I da nema nikakve gradnje. Tu nema kompromisa, jednostavno se ne smije dirati marijan, to je stav mene i musta. Dakle, Kako to postići? To se dosta puta obećavalo, međutim svako malo nikne nova građevina na Marijan. Pa evo, to treba jednostavno riješiti i mora doći neki odlučni gradonačelnik koji će to provesti. Ja ako se nešto kaže će tako biti, onda će tako biti, ako je to u mojoj ingerenciji. I to će se jednostavno provesti, evo u kontaktu sam i sa društvom prijatelja Marijana, sa imam sastanak uskoro sa predsjednikom, tako da ćemo razgo, razgovarati o tim stvarima. Tu nas apsolutno poklapaju, poklapaju stavovi i ja ću dati punu podršku ljudima koji vole Marijan, žele sačuvati ta zelena pluća naše grada i jednu ili lipota Splita. Evo, situacija je takva da ste obećali mnogo projekata. Međutim, da bi ti projekti se realizirali, prihodovna strana proračuna grada se mora popraviti. Koji su to projekti koje obećajete, a da će popraviti tu prihodovnu stranu? Pa vidite, ova zapadna obala zapravo se po svojoj definiciji popravlja prihodovnu stranu u startu. Tu su bitni investitori koji definitivno ima. Ljudi, dok sam radio kao zamjenik ministra turizma, govorili su mi moćnici turističkih svijeta, dakle iz Tuija, iz nekih drugih megakompanija, da je Split iduća nova super destinacija Mediterana, da je novi turistički biser gdje će doći investitori. Evo dolaze već, tu se gradi se sad nekoliko hotela, ja sam i u tome sudjelovao pomogao sam recimo da se promijeni pravilnik koji nije bio promijenjen desetak godina, da se smanji obavezna kvadratura modula soba, tako da se omogući ljudima u investitorima i graditeljima hotela u jezgri grada da može napraviti hotel sa više zvjezdica da ne mora soba imati ne znam 27 sedam kvadrata ili je ne ne nemoguće da smanjio to sam za dva kvadrata recimo to je stvar kojom se ponosim i e, u kontaktu sam i sa ljudima koji žele tu doći investirati i slično. Rado bih pomogao, imam i kontakte i iskustva iz ministarstva turizma i siguran sam znači da je za jedan takav projekt zapadne obale e, sa nizom hotela i drugih sadržaja, novih kuća dalje, da ima interesa. A tamo je situacija sljedeća. Znači imamo jednu parcelu u obiteljsku kuću, druga je od sklad gradnje, žužilo ono bivše parkiralište ja. za autobuse, onda ide uh, Jadroplov i HZMO, jel? Da. HZMO i Banovina. Što se tiče sklad gradnje, to je i predviđeno za hotele, znači tu nema nikakvog problema. Što se tiče Jadroplova, tu je 20-30 ljudi, mislim, zaposleno, može se jednostavno njima dati dvije, tri kancelarije negdje u gradu i, i riješi da. na stvari. Tu postoji doduše jedna hipoteka od 4 milijuna dolara, čini mi se, ali to je sve Dobro. rješivo. Jel? Dobro. Ima e, taj HZMO i banovina koja bi se u kompletu prodala. Da. I sad šta će novi investitor napraviti s tim? To kad kažu po medijima pa uleti i Ma ne, To su gluposti. Znači nisam ja nigdje rekao da ću srušiti banovinu, nego da ne bi bio tužan kad bi investitor srušio banovinu. Mislim da je čak i ne može jer postoji neka zaštita konzervatorska i ne znam da se to sad može skiniti, ne može. To je stvar onoga koji kupi da. Meni je ta zgrada osobno ružna, dakle, i ne uklapa mi se u tu viziju kako sam zamislio to, ovaj, da bi trebalo izgledat. Ali u svakom slučaju, znači, tu bi se čak i zaradilo od prodaje Banovine i Hajzame. A, i onda dolazi investitor koji tu gradi hotele. To je mega projekt za desetak tisuća novih radnih mjesta gdje bi cijeli split bi, dakle, prodisa, dobio bi jedan, jedan input financijski, nova radna mjesta i priliku da se zaista afirmira kao nova turistička meka, novi dragulj Mediterana. Kad smo kod Isanja, sigurno se vozite našim gradom i primijetili ste što se sve događa, pa na kraju krajeva i u rubnim krajevima grada nema mjesta za parkiranje. To je Oko tri je sata stvari, grad je tako, tako, blokiran. Tako, tako. Kako popraviti promet? Pa tu je sučidar, visoka i područje oko bolnice su kritični. Tu bismo radili montažne ove garaže. Inače ima 70 tisuća i nešto auta u Splitu, a fali prema, prema izračunima oko 12 tisuća parkirnih mjesta. Naravno se to sve ne može riješiti, ali se može jedan dio kroz te montažne garaže i to se može vrlo brzo riješiti i relativno povoljno. Tako da sami spličani imaju osigurano parkirno mjesto. Jer šta će nam sad turistički bum ako će nas stisniti ono pa nećemo imati i parkirati, di sad živiti i ja. tako dalje. Spličani, prvi su spličani, to mi je jedna od poruka. U, moramo misliti prvo o interesima spličana da imaju sva parking mjesta i da mogu mirno živjeti, raditi to bez problema. Jer sretni građani su i sretni domaćini za Točno turisa, tako. A, dakle, ima ovaj investitor Ora radi na onom parkiralištu kod hotela. Prezident planira raditi veliki stambeni objekt. Recimo, tamo će biti onda Podzemna garaža, garaža sa nekoliko etaža, tu bi se inzistiralo svakako da bude etaža ili dvije za javno parkiranje. Da. Znači da ne ostanu opet. To i bi bilo dobro. Svako pojedino mjesto u gradu koje je neuralgično oko parkinga trebalo bi se riješiti ili kroz ovaj sustav montažnih garaža ili kroz sustav znači podzemnih garaža di etaže moraju biti za javno parkiranje, da, da se to riješi. Prometnice, dovršetak Vukovarske? Apsolutno. Znači to je prioritet definitivno. E, d, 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 kad se Vukovarska provuđe do tamo do TTS-a sa svim, onda će se stvoriti oko nje neki sadržaj samo po sebi, jel tako to ide a onda tamo onaj do, dolazi se na onaj čvor kod TDTS-a di treba, treba misliti na cestu prema Mišu, to je isto bez obzira što nije naš grad, ali to je u interesu Splita da ima rješenu tu prometnicu. Da. Tako da. Dobro dakle tu uh, posla definitivno. Kad puno smo kod prometa ima. još oprostite, samo bi spomenuo Smokovik i ulaz u grad znači da. sa strane Solina, tamo bismo kroz, imam, predstavio sam to jučer rekao par riječi, a u programu ću uh, o tome detaljnije, preciznije da. i detaljnije napravit ćemo dvije ili tri premosnice koje će očistiti znači, taj, taj, čep koji se stvara jer ni stara Solinska kao alternativna varijanta ulaza u grad isto je začepljena i ima nekih tamo trikova koje se mogu napraviti uz relativno male investicije jer recimo ova jedna cesta od Napravit se do kraja od 500, 500 do 700 metara ceste, ona cesta koja ide preko Bauhausa, da. pa na brda gore na onaj da. most. E, to se treba završiti, ako tu bi se dosta Dobilo i, i, i kod Auto Hrvatske da se napravi jedna traka koja bi se spuštala dole od one ceste, prema Stobreću di promet nije pregust, pa ima mjesta za to, da. jedna rampa ili traka koja se dole spušta direktno na Poljičku i kod auto Hrvatske i te dvije stvari bi mogle apsolutno pomoć tim kvartovima da se oslobode od te zagušenosti prometa e, gospodine Pauletić, je li Split samo turistički grad? pa sada nažalost je zato što sve, e, sve te druge stvari koje su bile obećane i slično ništa nije napravljeno a i ovo što je od turizma napravljeno više manje je sve e, sve ovaj stihijski jel? turizam nije došao zato što je neko pametno to vodio nego zato što se to počelo događati jedna od stvari koja se koja je tome pridonjela svakako bila je definitivno ultra koju smatram fantastičnom stvari za Split. Znači, šta je Ultra došla, to je dar s neba da, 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 da. ono šta se događa. Spasilo nas je, to je. Spasilo nas je, apsolutno. Pozicioniralo nas je na turističku kartu da. svijeta. Svi su čuli za Split i to je bio onaj jedan zamah, ono što nam je bilo potrebno da dođe do ovakve navale turističke, kakva se dogodila. A onda je tu kad to pogledaš tužno vidjeti kako je godinama su se ti ljudi koji vode tu ultru borili sa, sa našom birokracijom, gradskom i slično da dokažu koliko je to bitno. Oni nisu ni znali šta je to ultra izlično. Kad srećom ajde to se dogodilo, nekako vi su bili uporni i, e, Ali građani Splita su rekli svoje mišljenje i definitivno tako je, s tim se projektom tako nije tako i, I ultra i bilo kako ima, ja poznajem tu ekipu koja radi Ultru, čak mi je Rođak jedan od vlasnika Ultre i sad tu sam bio u prošlosti malo nego, kad sam bio u Ministarstvu turizma u nezgodnoj situaciji da me ne bi optužili za nepotizam. Ali sam jasno rekao i nema se čega stiditi da sam ja taj koji je spasio da Ultra ostane u Hrvatskoj u Splitu. Da. Zato što su oni već imali kontakte sa južnoameričkim investitorima koji je htio kupiti Ultra, preseliti u Španjolsku i ja sam taj koji je doslovce na koljenima molio tamo dvojicu od trojice partnera da ostanu u Splitu i zato je ostala ultra je bila prošlo ljeto u Hrvatskoj. Inače ne bi bila. Ali ovo je ovaj, studentski grad. Ovdje ima 25.000 studenata koji se obučavaju i uče za nešto više od e, samo bavljenja turizma. Absolutno. Imamo FESB, imamo velike potencijale. Kako to realizirati? Ogromne. Ja sam se oduševio sad kad su mi počeli su mi dolaziti ljudi mladi koji žele sudjelovati u ovom projektu Mosta i mene u kandidaturi za gradonačelnika. Kako ima divnih tih mladih ljudi, kako su pametni, pošteni, ono kad, kad se družiš sa političarima, ne vidiš taj sjaj u očima, ne vidiš ono neku viziju, ideju, to je, ja sam jednostavno se preporodio, dobio sam dodatnu snagu. Jer, kao što znate, ja nisam baš bio nešto sretan prije za kandidirat se, za izjavljivao ne. sam to da je to težak posao, kao što je. Da, Ali kad sam vidio te mlade ljude onda sam shvatio da postoji nešto za što se treba boriti. To je njihovi interesi da ostanu ovdje, da ne odu u Irsku, Englesku, Belgiju ili bilo gdje drugdje. I e, to mi je jedan od prioriteta i kampanje i kasnije kad budem gradonačelnik Ove je, je tehnološki park. Tako je. I, o, samo da završim, znači nastojaću e, apsolutno u kampanji proći sve učilišta i razgovarati sa studentima, predočitim šta ja mislim, šta Most misli za njihovu budućnost učiniti i saslušati njihove prijedloge i njihove ideje koji mi sad već dolaze, tako da za te mlade stvorimo, jer to je u biti borba svih borbi, bitka svih bitaka, da nam mladi ostanu ovdje, da nas su mladi jako mobilni, idu tamo gdje je bolje, ovdje nije dobro, onda odu negdje drugdje živjeti. Da ih zadržimo ovdje u svoje roditelje, u svoje pretke da budu u Splitu, jer Split je jedan od najljepših gradova svijeta, šteta da odu tamo negdje u neki magloviti belgijski da, da. ostende ili negdje kad mogu biti ovdje u Splitu. Ali bi ima tehnološki park, je, oni su napravili ćemo... konkretne poteze da i te industriju... Tako je, uh, ovaj tako industriju. je, tako da. je. I te industrija, to je jedan jedan prioritet uh, definitivno, dakle, ta, to tu, je tu. a da, ne? tamo, tamo, sad se tu u biti kreće cijela, cijela priča oko, oko svega se kreće tamo, sve ove uh, postojeće tehnologije teška industrija sve to ide lagano prema svome kraju a, a it da. je ono budućnost na kojoj moramo raditi i baš zato ćemo sa mladima razgovarati i tražiti rješenja, a taj tehnološki park bio bi sretan da je recimo uz jedan kongresni centar i tehnološki park, da je sve to tamo na zapadnoj obali uz te hotele i da to bude sve ono novo, lipo, da čovjeka dođe tamo da, da mu duša uživa. Više manje imate jasnu viziju Splita, ali vratimo se na lokalne izbore, koaliranje. Neki očekuju da ćete zasigurno koalirati s HDZ-om, zato što je tako i na nacionalnoj razini. Je li to tako? S kim bi mogli koalirati nakon izbora i imali netko s kim možda i ne bi nikako mogli koalirati? Pa sada da vam kažem, s kim ne bi mogao nikako koalirati, kako trenutačno razmišljam, u svjetlu nekih zadnjih informacija i nekih zadnjih događaja, iznenadili biste se kako sada trenutačno razmišljam o tim koaliranjima. Dobro, iznenadite ali, <laughs> ali nas. Ne, ne, neću sad za sada ništa o tome, ali re, mogu reći samo to da do samih izbora, znači do drugog kruga koji će gotovo sigurno biti i do konačne odluke o tome ko će biti gradonačelnik, da nema nikakvog, nikakvog govora, ni razgovora, ni pregovora, ni naznake, nikakve priče o koaliranjima. Znači nije sigurna koalicija s hdz Nije sigurna. A kasnije ćemo vidjeti kako su se ljudi i ponašali u kampanji, kako i koji su njihovi programi, je li tu postoji e, pozicija i mogućnost da se nađu neke zajedničke točke. Ništa nije isključeno. Ja, Tijesna utrka najvjerojatnije će se morati koalirati za većinu. Morat će se vijeka. neke. Postoje neka mišljenja da će opet biti teško ostvariti ži, o, o, većinu u gradskom vijeću, tih 18 famoznih o, ruku, ali vidit ćemo, zavisi od toga kako će, građani glasati, kako će, glasat, će iskazati svoju volju, onda ćemo vidjeti i o, iz ovih segmenata koje sam sad malo prije napomenuo, stvorit će se neka konačna odluka. Evo, predposljednje pitanje, jer je trik pitanje. Zapravo, ko vam je bio bolji gradonačelnik, Željko Kerum ili Ivo Baldasar? Oba dva su vaša protukandidata na ovim izborima. Pa ne znam, možda bi preformulirao pitanje koji je bio manje loš gradonačelnik, recimo dobro eto ja bih rekao da je definitivno manje loš bio kerum jer je Baldazar, od Baldazara je teško zamisliti lošeg gradonačelnika mislim da je najgori gradonačelnik od kako se god ja sjećam a e, kerum je imao ponavljam to sam već negdje izjavio znači on je imao na početku volju da napravi nešto za grad to se vidilo i na kraju je i ostala ta zapadna obala iza njega šta je definitivno neko postignuće iako je kao što je poznato preusmjerio novce s karepovca tamo barem sam tako čuo Dobro. a e, ovdje bar nešto napravio ovaj nije ništa a kerum je onda uslijed raznih okolnosti izgubio u jednom trenutku volju za upravljanje gradom i kasnije nije ni dolazio na posao kao što se sjećamo pa me sad zanima zašto bi neko mislio da će on sad odjedanput opet dobiti nekakvu volju i upravljati gradom ako se već jedan put dogodilo da je to izgubio. To je, samo postavljam pitanje, je? Da. a odgovor je mislim svima jasno. Dobro pitali smo to već i gospodina Keruma. On naravno ima odgovor, ali e, ostavimo gospodina Keruma e, sa strane. Za kraj, posljednje pitanje da rezimiramo cijeli razgovor zašto bi Spličani trebali glasati za Roberta Pauletića kao svog novog gradonačelnika. Trebali bi glasati zato što je ja nudim Splitu ljubav, veliku ljubav prema svome rodnom gradu znanje, poštenje i sposobnost. A i energiju na kraju krajeva, energiju jednog friškog političara koji tek dolazi u tu priču i želi se dokazati na tom polju. I učinit ću sve da građani Splita budu zadovoljni sa mojim potezima. A s druge strane imamo niz političara koji su se već pokazali u političkoj areni ili na vlasti ili u oporbi, i za koje mislim svakome potpuno jasno da su sva njihova običanja, njihove priče samo prazna naklapanja, a da iza toga stoji u većini slučajeva samo osobni interes i klijentelizam i trgovina. Znači, treba s jedne strane izabrati između trgovaca i između vizionara koji nudi nešto za svoj grad. Gospodine Pavletić, hvala vam lijepo na ovom razpadu. Hvala vama. Poštovani gledatelji, bio je ovo još jedan otvoreni studio razgovore sa ostalim kandidatima. Možete pogledati na web stranici www.mreza.tv u podrublici Videoteka. Do petka, srdačan pozdrav.